Na kraju nisu godine u tvom životu važne, već život u tvojim godinama. Možemo se žaliti zato što ruže imaju trnje, ili se radovati zato što grmlje s trnjem ima ruže. U ovom tužnom svijetu tuga dolazi svima, a mladima dolazi s najgorom boli, jer ih zatekne nespremne. Stariji su naučili očekivati je. Što god da jesi, budi dobar u tome. Nisam dužan pobjeđivati, ali dužan sam biti iskren. Nisam dužan uspjeti, ali dužan sam živjeti prema potencijalu kojeg imam. Gotovo svi ljudi mogu podnijeti neprilike, ali ako želiš testirati karakter čovjeka, daj mu moć. Najbolji način za predvidjeti budućnost je da je sami stvorite. Moja briga nije je li Bog na našoj strani. Moja najveća briga je biti na Božjoj strani. Kućanstvo koje je podijeljeno ne može opstati. Možeš prevariti sve ljude neko vrijeme i neke ljude svo vrijeme, ali ne možeš prevariti sve ljude svo vrijeme. Ne možete pobjeći od sutrašnje odgovornosti ako je izbjegavate danas. Hodam polako, ali nikad ne idem unatrag. Radije bi bio mali nitko nego zao netko. Radim najbolje što znam, najbolje što mogu i namjeravam tako nastaviti do kraja. Karakter je kao drvo, a reputacija kao njegova sjena. Kada činim dobro, osjećam se dobro. Kada činim loše, osjećam se loše. I to je moja vjera. Oni koji uskraćuju slobodu drugima ne zaslužuju je ni sami. Vjerovatnost da nećemo uspjeti u borbi ne bi nas trebala odvratiti od podrške uzroku koji smatramo pravednim. Bog voli obične ljude, zato ih je i stvorio toliko. Ne znam tko mi je bio djed, ali mnogo me više zanima kakav će biti njegov unuk. Možete imati sve što želite, ako to dovoljno jako želite. Najbolji način za uništiti svoje neprijatelje je da ih pretvorite u prijatelje. Dogme mira prošlosti nisu dovoljne za burnu sadašnjost.
šutnja pod onime na što bismo trebali prigovarati čini nas kukavicama. Neka netko tko nema kuću ne ruši kuću drugoga, već neka radi marljivo i sagradi svoju. Ako se ne slažete s čovjekovim mišljenjem, morate ga bolje upoznati. Možete prepoznati veličinu čovjeka po tome što ga ljuti. Nijedan čovjek nema dovoljno dobro pamćenje da bude uspješan lažljivac. Dajte mi 6 sati da posječem drvo i provešću prva 4 sata naoštravajući sjekiru. S javnim mišljenjem ništa ne može propasti. Bez njega ništa ne može opstati. Ljudi će spasiti svoju vladu ako im sama vlast to dopusti. Prijatelj ti je onaj koji ima iste neprijatelje kao i ti. Kada se pripremam raspravljati s nekim, 1/3 vremena provodim razmišljajući o sebi i o tome što ću reći, a 2/3 razmišljajući o njemu i o tome što će on reći. Filozofija učionice u jednoj generaciji bit će filozofija vlade u sljedećoj. Ispravno djelovanje vlade je da radi za zajednicu ljudi ono što je potrebno i što oni sami ne mogu učiniti. Moja velika briga nije što niste uspjeli, već jeste li zadovoljni svojim neuspjehom. Istina je jača od metka. Bolji dio čovjekova života sastoji se od njegovih prijateljstava. Hvala na gledanju. Ne zaboravite ostaviti like, pretplatiti se na kanal i komentirajte koji vam se od ovih citata najviše svidio.